Hvala imenu Isus. Evo dok nam djeca polako idu gore s onima koji s njima nas rade, mi ćemo se kratko pomoliti za noge. Pa nađemo nekoga do sebe, do sebe. Rado se smo što vidimo neka naša draga, draga, draga lica iz Deželje, koji su preplivali kupu jutros. Pa idemo se pomoliti za druge, za riječ koju Bog ima za nas, da nam ne pobjegne, nego da je naš duh uhvati i zadrži u sebi. Možemo ujutro ohrabriti nekoga do sebe, iako možda govoreći to ni sami nećemo razumjeti što govorimo, a možda nas i ta osoba neće toliko nuka razumjeti. A poruka je ljubi i radi što hoćeš. Reci nekom do sebe. I to je zaista tako. Ako se pod pojmom ljubavi, ako se taj pojam ljubavi odnosi na Božju ljubav, ne na ikakvu drugu, u vječnosti neće postojati niti Biblija, niti zapovjedi napisane negdje. Zašto? Zato što ljubav ne griješi. Ne pada joj na pamet griješiti. I nešto bih rekao ovo jutro o tome. Za početak čitat ću jedan tekst iz Poslanice Rimljanima, 13. glava, 8 do 14, gdje kaže: nikomu ništa ne dugujte, osim da jedne druge ljubite. Jer tko ljubi drugoga, ispunio je zakon. Jer ne čini preljuba, ne ubi, ne ukradi, ne poželi. I koja god druga zapovjed, u ovo je riječ obuhvaćena. I to, ljubi bližnjeg svojega kao samog sebe. Ljubav ne čini zla bližnjemu. Ljubav je dakle ispunjenje zakona. I ovo znadete, da je već čas da se i sna probudite. Jer nam je sada spasenje bliže nego kad smo povjerovali. Noć je skoro prošla, a dan se približio. Stoga odložimo dijela tame i obucimo se u oružje svjetla. Kao po danu hodajmo pristojno, ne u pijankama i pijančevanjima, ne u bludnosti i razvratnosti, ne u svađi i ljubomori. Nego svaki od vas obucite sebe u Gospodina Isusa Krista i nemojte se brinuti kako da udovoljite požudama tijela. Amen. Sve one zapovjedi, neki su brojali pa kažu da ih ima 630, tako nešto, dana je Izraelu, riječ Božja kaže da su sadržane u jednu. Ljubi Boga svim srcem, snagom, umom i bližnjega kao sebe. Primijetimo da u toj zapovjedi na početku je Bog, na kraju smo mi, a u sredini su bližnji. Što znači, ako zaista naučimo ljubiti Boga, ljubit ćemo automatski sebe, a kao manifestacija te ljubavi je onda ljubav prema bližnjima. Dakle, ljubav prema bližnjima je samo vidljivo očitovanje da čovjek prebiva u ljubavi, da je naučio hodati u Božjoj ljubavi. I to se zaista može učiti. Naravno da se ne može naučiti ako se čovjek nanovo ne rodi, ali kad se čovjek nanovo rodi, onda on postaje učenik ljubavi. Prisjetimo se samo nekih izjava Gospodina Isusa zadnju noć sa svojim učenicima. Možda nikad nije govorio toliko o ljubavi kao zadnju noć. Tu zadnju noć, na toj večer, paskalnoj večeri, rekao je: novu vam zapovjed dajem, ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Ako budete ljubili jedni druge, svijet će znati da ste vi moji učenici. Isus kaže da je tu ljubav nemoguće imitirati, da je to drugačija ljubav od svega onoga što ljudi poznaju kao ljubav. Također rekao je tu zadnju večer: kome ljubi, vršit će moje zapovjede. Kome ljubi, ne vršeći moje zapovjede, naučit će me ljubiti, nego ljubav će biti pokretač zbog koje čovjek vrši moje zapovjede. Također tu zadnju večer je rekao: tko mene ljubi, njega će ljubiti Otac.
otac i ja ćemo kod njega ili nje doći i kod njega ili nje ili njih ćemo se nastaniti. To je pisao Ivan. I u svojim kasnim poslanicama Ivan puno piše o ljubavi. I daje neke jako, jako ozbiljne, teške izjave. On kaže, ko ne ljubi, ostaje u smrti. On govori da čovjek, ako tvrdi da vjeruje u Isusa i sve lijepo govori, zna nekako i Bibliju i u zajedništvu je svet i kaže, ali ako ne ljubi, on misli da vjeruje u Boga. On ne poznaje Boga. On je mrtav. On živi u tami. On nema veze nikakve s Bogom. I onda Ivan nastavlja i kaže, zato što je Bog ljubav. Ko poznaje Boga, taj ljubi jer je Bog ljubav. Također Ivan kaže, ako neko tvrdi da ljubi Boga, a ne ljubi brata, sestru, ne ljubi ljude koje vidi, on je lažan. A lažan i neće ući u kraljevstvo Božje. Tako da je ljubav vrlo važna stvar za nas. Jer ljudi koji ljube ulaze u kraljevstvo Božje. Kako se uči ljubiti? Jer ljubit se treba i učiti. U jednom starom crtanom filmu, možda će ga se neki stari sjetiti, popularnom 70-ih, zvao se Kid Power, Moć djece. To je film nastao, crtani film nastao od jednog stripa s namjerom da se izruguju, u stvari, društveni odnosi u Americi. Pa jedan od likova u filmu je mali crna sniper koji stalno na glavi ima kapu južnjačke vojske i nosi zastavu južnjačke vojske. Dakle, u građanskom ratu, američkom južnjačka vojska je htjela da crnci nastavaju biti robovi. Sad taj mali crnac nosi kapu južnjačkog vojnika, a pas mu se zove General Lee. General Lee je bio vođa južnjačke vojske. I u jednom trenu on pita jednog svog kolegu, prijatelja, koji je moderno obučeni, pristojni bijelac. Pita ga, molim te, pomozi mi riješiti matematiku. I kaže njemu taj bijelac, Willington se zvao, a joj, ne znam ti ja baš matematiku, nisam baš spretan u tome. I onda kaže, joj, sjetio sam se, molim te, donesi mi svoje cipele. Kaže, što cipele? Samo donesi. I onda ovaj ode donese tenisice. I sad Willington brzo stavlja tenisice, veže i kaže, rekla mi je mama da ću te razumjeti ako se obujem u tvoj cipel. On je imao dobru namjeru, ali nije razumio što točno mama kaže. Učiti ljubi druge uči se tako što se pokuša ući u njihove cipele ili u njihovu kožu. I kako mi znamo da nas Bog u potpunosti razumije? Tako što je u Kristu obukao naše cipele, odnosno uvukao se u čovjekovu kožu. I u poslanici Hebrejima 4.14-16, ja ću parafrazirati, kaže, nemamo nekog velikog svećenika u nebesima koji nas ne razumije, koji nas ne bi mogao razumijeti, kojem prilazimo, a koji uopće ne zna naše tatne. Nego imamo jednog, kaže, svećenika koji je iskusio sve kušnje, sve patnje kao i mi, kao i ti, samo što on nije nikad se riješio. I onda kaže, pristupajmo hrabro prijestolju milosti, kao što smo pjevali ovu pjesmu, kakav prijatelj Isus, pa u njoj ima neke reci, kažu, zašto ja ne bi svom Bogu rekao brige sve? Jer me on razumije, obukao je na sebe, moju kožu, razumije kako je bio čovjek i na kraju on zauvijek ostaje na prijestolju kao sin čovječi. E sada, vrlo važna stvar vezana za ljubav je jedna istina ili na drugu stranu jedna prevara koju čovjek, pa i mi kršćani, dugo, nekad i predugo, tu prevaru držimo u glavi. Taj način mišljenja. A to je da mi imamo potpunu slobodu odabrati šta god hoćemo. Kako je to netočno. Najvažnije stvari u životu, najvažnije nismo odabrali. Nismo odabrali uopće da se rodimo. Nismo odabrali roditelje. Nismo odabrali točku povijesti, kad ćemo se roditi. Nismo odabrali grad gdje ćemo se roditi. Nismo izabrali ime koje ćemo nositi. Nismo izabrali boju očiju. Nismo izabrali spol. Nismo izabrali talente.
koje imamo. Neki ljudi lijepo pjevaju. Jesu li oni izabrali imati sluh? Jesu stali negdje u red gdje se dijeli sluh? Kaže apostol Pavao, što imaš, a da nisi primio, pa da bi se time hvalio? Ništa. Znači, što, drugim rečima, što si ti to izabrao slobodnim odabirom? I okej, ti si izabrao i sad se možeš hvaliti, vidi kako sam ja izabrao. On kaže, ništa. Pa čak i samo spasenje, samo primanje milosti, pismo jasno kaže da nismo mi izabrali. Tu zadnju noć življenja sa apostolima, prije svoje smrti, Isus im jasno kaže, niste vi izabrali mene, nego sam ja izabrao vas. I ja vas šaljem da rodite rod. I zato što ću ja bez vama, vaš rod će ostati. I sad tu kad bi krenuli dalje, naš bi um negdje još malo stao. I treba stati. I onda se živi vjerom. Ili nastaje ispraznuto, takozvano teologiziranje, i onda neko napiše knjigu od 600 stranica i maltretira sebe i druge po sebi. Dakle, postoji mjera spoznaje, prosvjetljenja, razumijevanja i iznad toga se hoda vjerom. Bog zna dalje. Amen. Bog zna dalje. Ja ne znam kako je Bog stvorio sve, ali znam da je on rekao i da je stvorio. Kako se to formiralo, ja ne znam. Uopće me ne interesira. Mene interesira samo da moje srce zna tog Boga koji je sve stvorio. Kako on izgleda u svom nevidljivom stanju, ja to ne znam. I znate što Biblija kaže? Da nikad neću znati. Boga niko nikad nije vidio, kaže pismo, i ne može vidjeti. Ko vidi sina, vidi tog Boga Otca. Tako ga jedino može vidjeti. Njegove iskone, njegov bit, njegova vječna, bespregledna, nedokučiva stanja, to niko ne može, niti će ikad moći. Jer on je Bog. Amen. Amen. I čovjeku vjere, to je dosta. On je Bog. Čovjeku vjere je dosta znati, on je Bog i on me voli. E sad, što čovjek može izabrati? Ima li nešto što je Bog dao čovjeku da odabere? Ima. I to dao mu je da odabire samo jednu stvar. Čovjek može odabrati ljubiti ili ne ljubiti. To je odabir. To mi biramo na dnevnoj bazi stotine puta. Ne znajući. Biramo ljubiti ili ne ljubiti. Slobodni smo samo u tome. I to je velika sloboda. Kad je Adam sagriješio, to nije bilo pitanje stabla, zmije, Eve, koga god. Bilo je pitanje hoće li izabrati ljubit Boga ili će izabrati ne ljubit Boga. Adam je izabrao u tom trenu ne ljubit Boga. Isus je rekao, ako me ljubite, vršit ćete moje zapovjede, je tako? Izabirat ćete moje zapovjede. Zašto? Jer me ljubite. Što znači, ako me ne ljubite, nećete izabirati moje zapovjede. Vrlo jednostavno. Ne znam jeste li vi, ja sam kao dijete dosta toga čuo od svojih roditelja što je sukladno Isusovom naučavanju, iako nisu bili vjernici. Naprimjer, roditelji su me vjerujući u to učili da ne pravim razlike među ljudima s obzirom na nacionalnost, religiju, boju kože, socijalni status, tako dalje. Oni su to vjerovali, oni su me to učili, hvala Bogu na tome. Nikad s tim zlim stvarima nisam bio zaražen. Nije me Isus u toga morao izdavljati, ali nekako je to bilo već riješeno. I mnoge druge stvari su me učili. Ali neke od tih stvari koje su oni mene učili kao dijete, posebno kasnije kao tinejdžer, sam prekršio. Zašto sam prekršio? Zbog toga što, kad je kušnja došla, odlučio sam ne ljubiti svoje roditelje. Bio je jedan moment u mom životu, jedna litica, govoreći duhovno, gdje sam stajao na litici
i bio kušan i pozivan da se baci u jako duboku tamu, u jako loše društvo. Ali kad kažem jako, onda jako. I već sam bio gotovo, ne gotovo, nego zakoračio jednom nogom. A onda sam je povukao nazad. Zbog čega? Odjednom su mi pred oči došli otac i majka. I koliko će povredu njima učiniti ako ja zakoračim tim putem. I u srcu mi se javila ljubav prema mojim roditeljima. Ja sam povukao nogu nazad iz tog zla jer sam se odlučio ljubiti moje roditelje. Svaki put kad nisam povukao nogu nazad iz nekog zla, odlučio sam se ne ljubiti svoje roditelje. Tako da što je u stvari grijeh? Grijeh je uvijek odluka da se nekoga ne ljubi. Jer je svaki grijeh vezan za nekoga. Amen? Uvijek. Svakim grijehom mi ćemo neku osobu povrijediti, a jedno sigurno, to je stvorite. Zato je ljubav rješenje za sve. I kada primimo milost, mi smo potpuno oslobođeni ljubiti ili izabrati dalje ne ljubiti. Amen? Kako izgleda u praksi odabiranje neljubave? U praksi to izgleda ovako. Čovjek to ne govori sebi, to su unutarnje silnice koje se dešavaju. U praksi to izgleda da ću ja staviti požudu ispred ljubave. Da se sjetimo, da na kraju ove Pavlove upute od ljubavi kaže da bježimo od požude. Zašto čitam tekst o ljubavi, onda kaže bježe od požude? Kakva veze ima požuda s ljubavi? Pa velike. Suprotno, ljubav je požuda da se ispuni neka težnja tjelesne naravi. To znači biti, kako mi kažemo, egocentrik, egoista i tako dalje. Važno je znati da egoista ne voli sebe. Mi često mislimo, vidi kako je sebe ljubiv. U pismu postoji izraz sebe ljubiv na negativan način, a u stvari taj negativni sebe ljubac, on ljubi u stvari požudu. Za zlim stvarima. Požuda da se bude u centru pažnje je također zla požuda, zar ne? Jer u centru svega bi trebao biti Isus Krist, niko drugi, zar ne? Tako da, mi nekad možemo misliti da neko toliko je zaljubljen u sebe pa radi zlo. Ne, on ni sebe ne voli. On ne poznaje ljubav. On je jadan, pogubljen u ljubav, pogubljen u neljubav. Želim naglasiti u ovoj točki da jedino mjesto ili jedina pozicija ili jedino stanje u kojem je Bog dao čovjeku slobodu da odabire je ljubav. Zbog čega? Jer ljubav nestaje, iščezava ako se zapovijeda, ako se na njoj insistira ili ako se kupuje. U izrekama pjesmama 8 piše ovako. Ako bi netko dao za ljubav sve što u kući ima, navukao bi prezir na sebe. Ne znam jeste li ikada bili u situaciji da neka osoba pokušava kupovati vašu ljubav. Želi vas za sebe, želi vas posesivno za sebe, što je negativno, to nije ljubav. Ali osoba je pokupljena samo u sebi i to radi. Iako vi volite tu osobu, ljubav iz vas ne može izaći prema njoj. Zna neko čemu pričam. Kada se kupuje, ti ne možeš uzvratiti ljubav. Zbog čega? Jer ljubav nema prostora tamo gdje se kupuje. Ljubav mora biti slobodan odabir. I onda je Bog pustio Adama i njegove potomke da budu zatočeni u grijeh, kaže poslanica Rimljana. Što to znači biti zatočen u grijeh? To znači biti zatočen u stanju konstantnog odabiranja neljubitelji. Kako nastaje svađa? Tako što neko, jedna osoba ili obje, odluče neljubitelji. Odluče se za ne ljubiti. Ako se jedna odluči za ljubiti, ljubav će na kraju ugasiti vatru sržbe. Jer ljubav je jača od mržnje. Amen. Ljubav je jača. Mržnja je glasnija, ali je ljubav jača. Amen. Razgovara Isus sa Nikodemom i u jednom trenutku kaže, znaš šta? Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina.
Jel ga dao glamurozno, glasno, uz pompe, uz kamere, uz prijenose? Ne, u tišini, u zabiti. I ta tiha ljubav ima milijone i milijone sljedbenika. Naglašavam, i dalje je tiha. I dalje je ne interesira prenos preko Facebooka. Onoga trena kad naši Slovenci budu mogli prijelazi granicu i ako i dalje žele biti u zajedništvu, prestaje prenos. Ovaj prenos je isključivo radi braća i sestara iz ove zajednice koji ne mogu zbog situacije doći na bogoslužje. Onoga trena kad više ne budemo imali tu situaciju, gasi se taj prenos. Neko, čak ljudi ovdje meni kažu, ne radi ljudi, ma ako ti prijatelju tražiš ljubav, ljubav će tebi naći. Bez Facebooka i bez YouTubea i bez ičega toga. Amen. Amen. Jer Bog je uvijek isti. On je s obzirom na ovaj svijet samo zataje. On ne prima slavu od onoga koga ne voli. Svi mi znamo, barem u nekoj mjeri smo iskusili, kad nas hvali neko ko nas ne voli. Kako je to licemirje, tako? Kako osjećaš samo interes neki s druge strane. Pa ako mi to osjećamo, Bog to osjeća još više, njemu ne treba neko koga ne voli, jel? Dakle, ljubav mora biti slobodan odabir. I mi smo samo slobodni ljubiti. Razmislimo, evo recimo o našoj zajednici. Razmislimo malo o sebi u toj zajednici. Jesi li ti i jesam li ja izabrali biti u ovoj zajednici? Možda mislimo da jesmo, ali u stvari nismo. Ako smo mi izabrali biti u ovoj zajednici, onda to nije mjesto za nas. Onda, jer Bog treba izabrati na kraju. Koliko god je dobro, koliko god je lijepo, koliko god izgleda super, ali tako se ne živi. Živi se tako što mi ljubimo Boga, a On nas vodi. Kaže ovako pismo po tom pitanju, svi su oni koje vodi Duh Božji, Sinovi Boži. Amen. Kada uhvatimo taj val, tu istinu, ovo kako brige padaju sa nas. Zato što onda jedina moja briga je ljubiti. Nemam drugu brigu. Samo ljubiti. Ljubiti Boga i ljubiti sebe. Tog novog sebe u Bogu. Amen. I kao plod dolazi bez muke ljubav čak i prema neprijateljima. E sada, stanje neljubavi se između ostalog manifestira tako što uvjeri čovjeka da ima more potreba. Trebamo ovo, trebamo ovo, trebamo, stalo nešto. Dok stanje ljubavi ima samo jednu potrebu. A ona glasi, što mom gospodinu treba? Što njemu treba? Ja sam tu sad za njega. On je kreirao ovaj sistem, čitao je meni vidljivi i nevidljivi, nama vidljivi i nevidljivi, i tu taj sistem stavio tebe. Stavio mene. Radi koga? Radi sebe. Ne radi mene, nego radi sebe. On vodi sve prema nekom svom kraju, svojoj kulminaciji. Kada će sve na nebu i na zemlji pokloniti se i podložiti se jednom gospodaru, Isusu Hristu. To je kulminacija, to je kraljevstvo vječno. I evo ja se zatekao tu i ti se zatekao tu. Bez svog odabira. Možda neko reći amen? Bez svoboda. Ja se sjećam dobro, neki to znaju. Kad sam 94. oko 2 u noći vozio kombi iz Splita prema Zagrebu i spuštao se niz onu nizbrdnicu sa Švarče. Dobro? Bila je magla, bilo je vlažno, bilo je mračno i ja vozim kombi sam i sam sebi kažem na glas, čovječe, ko ovdje živi? Ko u ovom gradu živi u pojedu tako mračno, depresivno, maglovito? Nisam čuo Boga. Da sam ga čuo, bi me rekao, ti! Jesam ja izabrao? Ne. Uopće. Jesam izabrao gdje ću se roditi? Ne. Rodio sam se u Sarajevu. Ništa nisam izabrao. Jesam izabrao odrastati na stadionu Hajduka? Ništa.
Jesam izabirao majku, oca? Ne. Boju očiju? Ne. Visinu? Siguran sam da neki ovdje nisu izabirali visinu. Nije niko. Odnosno da su izabirali, promijenili bi nešto. Gotovo ništa u stvari mi ne izaberemo. Vodi nas ili ljubav ili poštaje. Razumimo to. Razmislimo o grijesima. Pa ko izabire grijeh? Ko to izabire grijeh? Znajući da je grijeh loš. Ne prevare muža ili ženu samo neke loše žene, loši muže. Desi se da dobar muž prevari ženu. Dobar muž. Očito nije dobro, čime prevare. Ali razumijete, nije bludnik onaj koji planski, već na dan vjenčanja planira vara svoju ženu. Što ga prevari? Dođe u situaciju, umori se, putuje negdje, radi, jedan, dva, pet, premoren čovjek. Kad se čovjek premori fizički, psihički, te obrambene mehanizme budu oslabljeni. I onda naleti situacija. Ko to pošalje? Đavo, demoni nekako, ne znam ko. Sila zla, cijela ta tamo zajedno. Naleti neka lijepa žena s problemom, bludničkim problemom. Krene priča. I on uhvati sebe da je ujutro da je zgriješio. Kao da nije odabrao, kao da je začaran bio. Desi se. Ogroman broj grijeha, mi nismo odabrali grijeh. Evo, ja biram sad grijeh. Mi smo biti odabrali da nismo ni znali ne ljubiti. Isto tako, mnogi muškarci, mnogi žene bili su kušani na isti način, ali su odabrali ljubiti svog partnera, svog ne partnera. To danas krivo se tumači, gdje je partner. Znači, svog muža ili svoju ženu. Muža muškarca i ženu žensku. Drugačije ne postoji. Drugačije perverzija palog čovjekovog uma. Odluka da ljube ih je iščupala iz potencijalnog grijeha. Amen. Svaćamo. On nije birao između grijeha i ne grijeha. On je birao između ljubavi i ne ljubiti. Jer to je, naglašavam ovoga jutra, jedino što je Bog dao zaista slobodu čovjeku da bira. Između ljubavi i neljubavi. Svaki put kad ja povrijedim bilo koga, ja sam odlučio ne ljubiti. A svaki put kad sam kušan, koliko god mi je naletilo unutra, ne znam kakav val, tame, a ja odlučim ljubiti, ne povrijedim nikoga. Ni sebe, ni Boga, ni bližnjega. Jer kaže u poslanici Filipćanima, Bog je taj koji vama proizvodi volju i htjenje da mu se svidite. A onaj lijepi prošireni prijevod, ovaj suvremeni, kaže, Bog je taj koji vas potiče da vršite njegovu volju, odnosno da ljubite. I onda kad se vi na to odlučite, On vam dade snagu da to učinite. Amen. Amen! Dakle, kad se ja odlučim ljubiti, Bog mi dade snagu. Fum! Samo tako, bravo, samo tako. Bravo, tim putem idi i neporočan budu. Koja bi onda bila glavna razlika između religioznosti i vjere? Svaka vrsta religioznosti, ama baš svaka, je ista. Ona u sebi ima dva motiva. Jedan je ne biti kažnjen, drugi je biti nagrađen. Svaka. Mi kad ne hodamo u ljubavi, a djeca smo Božja, mi hodamo u religioznosti. Kad hodamo u religioznosti, onda mi je teško što nisam došao na bogoslužje, jer neće primiti blagost. Ili možda se Bog naljuti na vjeru. To je religioznost. Ali kad hodamo u vjeri, vjera očekuje svoju silu, živu, ljubav, ljubav. Onda ako nisam došao u zajedništvo, onda mi je žao, jer nisam došao ljubiti. Iskazati ljubav mom Bogu i moje braći i sestre. Znači, niti osjećam krivicu, niti osjećam strah, niti osjećam žalost, jer ovo možda je bio neki blagoslov, pa meni je ovo promako. Ne, samo mi je žao što, zbog ljubave, mi je žao. Religiozan čovjek čini dobra djela, odlazi u crkvu, džamiju ili neki hram. Iz ta dva razloga. Religija je uvijek pokušaj trgovanja s Bogom na temelju svojih djela. A prava vjera je utemeljena u ljubavi. I samo je istinska ljubav potpuno slobodna. Čim čovjek ispadne iz ljubavi, upada u grijeh.
Odmah, to nema upašće. Znači, djelo je samo plod grijeha. Grijeh je stanje. A čin grijeha je samo manifestacija tog stanja. Amen. Kad je Adam zgriješio? A nije on zgriješio kad je uzao onu jabuku, on je zgriješio prije. Grijeh se prvo desi u srcu, a onda se negdje očituje, gdje ugrabi priliku, u nekom odnosu. On je zgriješio onoga trena kad je u srcu odlučio, a da nije li znao šta odlučio, ne voljeti stvoritelja. I onda ga je volio, rekao mi, slušaj, rade, ja te ne razumijem baš to, zašto je to stavlo tako važno. Ali stvoritelj je rekao da ne idemo i neš ga jesti gotovo. Ni ti, ni ja, još čuo? Ma samo malo. Nećeš, makar te zavezao za stavlo dok on ne dođe. Iz ljubavi. Ja ću ga voljeti ako ga ne razumijem. To je vjera. Volim ga i kad ga ne razumijem. I sad za kraj, kako se praktično vježba u ljubavi? Mi nismo vješti u ljubavi. Mi smo rođenjem dobili mnoge darovitosti, zaista mnoge. Ali jednu nismo dobili rođenje. Darovitost u ljubavi. Tu nema. Tu smo svi siročani. Svi. A sada smo nanovo rođeni i sada je pismo kaže ljubav Božja izlivena u naša srca po Duhu Svetom. Ali je moramo vježbati. Kako se to vježba? Kao što sam rekao na početku. Ljubav se vježba ulazeći u tuđe cipele, slikovito govoreći. I ako prvo moram voliti Boga, jer tako on je prvi, ja trebam ući njegove cipele. Što znači, živim po načelu što tebi Bože treba. Moje potrebe su riješene. Amen. Moja potreba je bila pomirenje s Bogom i dalje mi ništa ne treba. Što tebi treba? I onda, čitajući pismo, čitajući Isusov život i poslanice, želim otkriti što Bogu treba. Kako ja njemu mogu koristiti? Kako mu sad mogu biti korista? Jer moje potrebe su riješene. Jesu? Jer moja potreba bila život vječni? Ili tvoja? Jel bila? Jel riješena? Amen? Jel riješena? Ok. Sada trebam još živjeti na zemlji. Zašto? Jer moj Bog, tvoj Bog, ima potrebe. Ima stvari koje želi raditi i za to mu trebaju ljudi. A jedan od njih se ti i ja. Što znači, kako ja ljubim Boga? Tako što se stavljam u njegovu kožu. I tako što pokušavam pustiti njega da živi kroz mene. Zar nije najbolji opis pravog kršćanskog života, života ljubavi, Galačin 2.20. Živim, ali ne više ja. Nego Krist živi u mene, ali kroz mene. Amen. To je ljubav. Pokušavam ući u njegovu kožu, znat kako se on osjeća, kao ona pjesma, Isuse, tvoja izabrana sam. O čemu ti misliš? Što ti želiš? To ja želim znati. Gotovo je više s požudama mojim. Ja sam sretna, ispunjena osoba, imam sve i više nego što mi treba, sad je na redu da tebi ugađam. Amen? Amen. Tako se vježba ljubiti. Znači, on želi da osjeći ljubi. Želi im iskazati ljubav, želi da čuju to dobro vijest. I onda ti i ja, ljubeći njega, samo zbog ljubavi, kažemo kao Izaija, Hineni, evo mene. U Izaiji 6, kada Bog kaže, koga ćemo poslati, niko neće da ide. Kaže Izaija, evo mene, ako niko neće ja ću. To je to. Znači, Bog želi da ljudi doznaju evanđelje, evo ja ću. Može, kako god mogu ja ću, iz ljubave, ne iz moranja. Iz ljubavi je lako, iz moranja je teško, jako teško. Ista je stvar s ljudima. Kako se ljubi ljude? Pa ulazeći u njihovu kožu. Kako se to radi? Slušajući. Bez pripremanja odgovora u svojoj glavi. I bez pokušavanja da ih napravim da budu moja slika. Tako se voli. Ljubeći ih slobodno. Da budu ono što jesu. Vjerujući za njih. Isti Bog koji radi u meni, na meni, uporno i vjerno i ne odbacuje me. I kad ja odbacim sebe, on me ne odbacuje. To radi i drugim. Što ja mislim da sam ja vrijedniji od drugih, to on na meni više radi nego na njima. Ne. On radi na njima. Zato ja vjerujem za njih. Amen. I kada mi nešto žele reći, učim se slušati.
ne slušati mojim umom, nego njihovim. Čuti što oni stvarno govore. Želim ih upoznati. Tako se vježba voljeti ljude. Želim ih upoznati bez da ih ja mijenjam. Amen. Jer nisam ja Sveti Duh koji mijenja ljude. Jel to ima smisla? Dakle, ljubiti ljude znači slušati i pokušati razumjeti. Isto to znači prvenstveno za Boga. Koliko puta Isus rekao nakon svojih poruka, ko ima uho? Neka čuje. Drugim riječima, ko želi ući u moju kožu, osjetiti što ja osjećam, taj će čuti. Ko ne želi ući u moju kožu, ko ne želi otkriti što ja stvarno mislim, taj neće čuti. Ali oni koji to žele, oni će čuti. Kaže pismo, oči gospodinove gledaju pravedne, uši mu slušaju vapaje njihove. To je izraz ljubavi. Slušaj. Ja sam jedno od svoje djece, a nije Karla, pitao što misli, koja je najveća pogreška koju roditelji i odrasli čine ovoj dobnoj skupini koju danas zovemo tinejdžer. I mogu vam reći da mi odgovor iznenadio. I drago mi je što sam čuo taj odgovor. Odgovor je bio, ne doživljavaju naše terete ozbiljno. Drugim riječima, kad mi želimo iznijeti neki svoj teret, nekom stavlja, pa šta ti znaš, šta je to, to je... Teret je platiti računa za raditi. Ali njihov teret je njihov teret. Koji si ti ili ja nismo prošli. Oni nisu. Zašto mnogi tinejdžeri ostanu među nekim bandama? Jer ih tamo neko sluša. Tamo neko, kad oni se izjadaju, sjedi s njim i kaže da stvarno je tako, ok, tamo se malo olakša pa ćemo ukras nešto iz kiosa. Ali poanta je da ih je neko slušao, dok oni koji bi ih trebali slušati, oni nemaju vremena. I brzo prelaze preko njihovih tereta. Pa postoji li teža stvar u našem životu od te kad neko ko ti je važan, a tebi je teško, a tebi je važan, možda on ne zna ti je važan, ide ti nešto, ideš mu povjeri se nešto, on kaže, ma taj ništa, ajmo gledati tajnicu. A tebi je ono teško, ti želiš svoje srce predati, da te sasluša. To nije lako, tako? Kad odrastemo, naučimo s tim žonglirati i nositi se, jel? Ali mladi čovjek ne zna to baš tako dobro. Razumijemo to. Zato sad kad imamo ljubav Božiju, sad se u njoj trebamo vježbati. Kaže pismo, znajte, braće moja ljubljena, svako neka bude brz da sluša, spor da govori. Pazite dalje, spor na srđu. Jakov 1.19. Stoga zaključna riječ je jedina sloboda odabira koju je Bog dao čovjeku je sloboda da odabere ljubiti. Kao što je Bog ničim izazvan, od nikoga savjetovan, odlučio ljubiti tebe i mene. Odlučio. Bez naše zasluge, bez da ga neko potkupio, da mu je platio, da ga je nagovorio. I mi to možemo. Zato učimo slobodno odabirati ljubav, jer ljubav Božja uvijek čini dobro Bogu, dobro sebi i dobro bližnjima. I zato iz ove perspektive zaista vrijedi ljubi i radi što hoćeš. Jer ljubav ne može učiniti zlo. Amen. Amen. Idemo se sad pomoliti za druge. A ako je neko s nama online, neko vas Bog da poslovi, ali će nas sebi slučiti. Pomolit ćemo se na ovu temu, da rastemo u odabiranju ljubavi.